Sljedeću prezentericu prvo su zanimale pozicije suvremene hrvatske fotografije. Trenutno ju zanima nefunkcionalna, neprikazivačka, elementarna, eksperimentalna i konceptualna fotografija u Hrvatskoj, što još uvijek možete vidjeti u umjetničkom paviljonu. Ona je povjesničarka umjetnosti, likovna kritičarka i kustosica Sandra Križić-Roban. Dobro večer. Nešto sasvim drugačije od ovog prethodnog, nadam se. Često me pitaju fotografiram li sama. Vrlo rijetko u životu sam uspjela snimiti fotografije koje me doista mogu reprezentirati na dobar način. Ove prve dvije koje su ovdje večeras pokazane su zapravo na neki način moji autoportreti. Ovo je prozor naše dnevne sobe, to je priča o povijesti moje obitelji, to je priča o našoj sadašnjosti, a vrlo vjerojatno i budućnosti. To je tvornica Kamensko u koju gledam od svoga djetinjstva, u koja više ne radi i zbog koje je ulica posve u mraku. Ono što me kod fotografije posebno zanima je njezina hrapavost i svojstvo da ono što vidimo ponekad zapravo ne možemo dokučiti na prvi pogled. Naravno, Susan Silas, kada je fotografirala ove snimke, nije bila zainteresirana za prijevoz ugljena, nego za ono što se zbivalo za vrijeme Drugog svjetskog rata i egzodus žena u koncentracione logore. Robert Adams na ovoj fotografiji ne govori o ljepoti prirode, on govori zapravo o iskorištavanju stoljetnih šuma i svemu onome što zapravo čovjek radi u svojoj neposrednoj okolini, a što zapravo mi na neki način na fotografiji ne prepoznajemo nužno u ovoj vizualnoj sadašnjosti koju percipiramo. Marketa Otova, jedna češka autorica, govori o poziciji tih svjetala zemalja u koje dolazi, u koje se zapravo uvijek osjeća osamljena i egzistencijalno ugrožena. Dok, na primjer, Guy Morton, fotograf iz Engleske, pokušava slijediti onaj trak koji je zacrtao Sebald u svojim senzacionalnim pisanjima o fotografiji, sljedeći put kojim je kretao i šetao svojedobno Wittgenstein. Jedna izuzetna fotografkinja, Christelle Lebas, fotografira isključivo prirodu i moram priznati da mi se sviđa razmišljati o načinu na koji se njezino tijelo kreće kroz šumu, ne uznemirujući ništa što u tim prizorima tamo nalazi. Neke od tih teza pokušala sam elaborirati u knjizi koja je izašla prije 6 mjeseci. Naravno da je na mene i uopće na moje razmišljanje o fotografiji apsolutno najviše utjecao Roland Barthes i već spomenuti Sebald. I tom prigodom sam izabrala 11 autora koji promišljaju različite strategije svijeta koje vidimo, a za koje često nismo svjesni kako izgleda. Žarko Vijatović koji pokazuje taj jedan agresivni modernizam kojim je okružen jedan pariški predio koji se zove Défense, na primjer. Jedan je od takvih autora, za razliku od njega, Ana Opalić, autorica čije me fotografije uistinu uvijek iznova iznenađuju i volim o njima pisati i razmišljati, pokazuje tu jednu dvojbu kretanja i načina na koji je moguće posredovati vrlo intimna pitanja na koja zapravo nužno ne moramo naći nikakve odgovore. Tu jednu dozu hrapavosti koju fotografija posjeduje, znači ono što prima na sebe, one tragove koje je moguće onda za nekog ko fotografiju kasnije interpretira, pokazuju i snimke Jasenka Rasola koji donosi niz seriju fotografija jednog stana, jednog građanskog stana, jedne slike svijeta koja više ne postoji. Sandro Đukić, prije nego što je otputovao na Island, kupio je samo 2 instant fotoaparata sa po 12 snimaka i snimio senzacionalne snimke prirode, gdje je ponovno pokazao tu svoju izoliranost, tu svoju poziciju, posve naravno drugačiju od ove koju pokazuje serija Polaroida Ivane Vučić,
koja se za ono što je vidjela i ono što je živjela i sjene i svjetla koje su je intrigirale, odlučile za tu možda najkrhkiju fotografsku formu kao što je polaroid. Pišući knjigu, radila sam jedan uvod istražujući sve što je zapravo specifično za fotografiju u Hrvatskoj od Drugog svjetskog rata nadalje. Naišla sam naravno na 70. godine Ivana Posavca, njegove vrlo rane radove, ovo je jedno malo priručno ogledalo u njegovoj tadašnjoj kupaonici. I zapravo je okidač, ako se to može tako nazvati, a možda je i prikladno, izložbe koja ima tako kompliciran naslov da ga čak ni sama ponekad ne mogu ponoviti, nulta točka značenja koja je trenutno u umjetničkom paviljonu. Doista inspiracija za tu izložbu je vaništa i fotografija koja je prema njegovim uputama snimljena 1960. godine, snimio je Pavao Cajzek. I taj prazni izlog koji ne prikazuje ništa i koji je u časopisu bio pokazan jedno 9 puta za redom, slika je društva iz kojeg on potječe. Nešto sasvim različito, paradigma konceptualne umjetnosti 76. godine je Mladen Stilinović izvađeni iz gomile, jedan prizor snimljen iz povišene perspektive koja nas može vratiti u razdoblje Bauhausa, ali naravno društvene su okolnosti posve različite. Ta dvojba koja postoji u fotografiji dosta je zgodno pokazana u radu Antuna Maračića. Baciti kocku ili ne, izvaditi knjigu iz police ili ju ostaviti, ustati iz kreveta ili ostati ležati. To su zapravo fotografije autora koje nužno ne govore o viđenoj stvarnosti. To su autori prikazani na ovoj izložbi nulta točka značenja, koji fotografiju doživljavaju i koriste poput neke vrste kanala, a kroz taj kanal prolaze vrlo različite poruke za koje se meni čini da ih je važno uvijek iznova iznositi u javnost. Izložba završava jednim od najmlađih sudionika, meni osobito dragim Davorom San Vincentijem, i ovaj njegov pomalo neobičan kadar snimljen tako da je fotografija neoštra, titrava i zapravo na neki način hrapava, pokazuje doista ono što fotografija može danas nama svima ispričati. Hvala.